Brojne su i reakcije na smjenu ministra Krajine. Većina je mišljenja da se radi o dobro smišljenom predizbornom triku i političkim manipulacijama. Ja kao obični čovjek ja to ne mogu dokučiti i nije mi jasno, znaš. Možda je to odluka vizionara pa će vrijeme pokazati. Komentirao je ovako svoju smjenu sada već bivši ministar financija Ante Krajina. Kaže da se radi o politikanstvu, ali da on tu ne može uraditi ništa. Sličnog mišljenja je premijer Nermin Nikšić, koji pak za TV1 kaže da je Budimir ucjenjivao pojedine ministre, navodeći ih kako će se ponašati prilikom glasanja. Očito je da ministar Krajina nije podlegao tim pritiscima i da je predsjednik federacije krenuo na njemu da disciplinuje i ove druge. Oštro je reagirala i opozicija. Svi su saglasni u jednom. Radi se o klasičnom predizbornom triku predsjednika federacije Živka Budimira, koji će federaciju gurnuti u još dublju provaliju. U ambisu u koji nas je dovela loša vlast u posljednje 3 godine, čin predsjednika Budimira u ovom trenutku ne znači početak suočavanja sa lošom vlašću, već predstavlja politički egzibicionizam i žrtvovanje općih interesa za sitne predizborne poene. Ničim izazvana smjena ministra financija u vladi Federacije Bosne i Hercegovine je nastavak 3-godišnje agonije zakonodavne izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Umjesto uspostave demokratskih odnosa i pravne države dobili smo 2 paralelna društva, otuđene političke oligarhije i osiromašeno i poniženo stanovništvo. Činjenica je da je gospodin Krajina smijenjen na osnovu zahtjeva koji je dat pretprošle godine, govori da se u federalnoj vladi i dalje nastavlja neviđana borba za vlast između SDA i SDP. Ta borba nije u korist građana, nego u korist podjela fotelja. Ovaj Budimirov čin treba posmatrati i u kontekstu rivalstva koje je na sceni između Budimirove bivše stranke HSP-a i njegove sadašnje stranke Pravde i povjerenja, navode iz opozicije, te se nadaju da će sve ove spletke građani znati kazniti na narednim izborima.